Glazba je meni stvarno velik dio života oduvijek. Mislim da ona treba biti neki ispušni ventil za sve naše životne probleme, nedoumice, neki lakši način za izražavanje emocija. Za mene prvenstveno kad izvodim, glazba mora biti pričanje neke priče, bila to moja osobna ili neka koja me jako dotaknula. Tako da se trudim uvijek gledati ju kao puno više nego same tonove koji su intonativno točni i više kao jedan svijet za sebe. Evo kako je ovih dana izašao i moj prvi album Život nije siv, razmišljala sam kako bi bilo genijalno da ga vidim i u izdanju vinila, jer je vinil ipak jedan trag vremena iza nas, vremena koje mnogi sentimentaliziramo i doživljavamo kao nekako plemenitije u smislu manje dostupnih studija, manje kanala, ali više možda te neke energije i čarolije u glazbi i povratak na vinil je baš dobra stvar da se svi prisjetimo tih vrijednosti koje kao da su nekako zaboravljene u ovo doba interneta i napredne tehnologije. Svi možda zaboravljamo koliko je bitan samo taj kontakt sa studijom, sa bendom, sa mikrofonom i voljela bih da se to vrijeme ponovo oživi. Prošle godine ja sam bila na sceni jako kratko i bila sam baš svježa. To mi je bio prvi nastup u Zagrebu s bendom, prvi uopće čak mislim s bendom. Tako da je to za sve nas bio jako poseban doživljaj, pogotovo kad te Hrvatska diskografska udruga odabere za tako važan dan koji obilježava sve ono za što mi glazbenici i predstavljamo. I drago mi je što sam ove godine ponovno na Record Store Dayu, ali u dosta ozbiljnijoj funkciji, što je i velika čast i odgovornost. I zato vas želim sve pozvati da dođete 22.4. tamo, jer je ipak druga stvar u prodavaonicama ploča gdje osjetimo točno što je to fizičko izdanje neke glazbe, osim digitalizacije, jedan lijepi način da konzumiramo glazbu. Samo ovoj ludoj besmislici pripadam, sve je crno, sve je bijelo, ali život nije siv, sve je dobro dok